gremo naprijed, pripremi. Hop! Pitam, ja sam Marijana Tomola Perković, predsjednica udruge, sportske udruge Nereide i njihova trenerica. Veslala sam prije 3 godine. Bila sam kao veslač na 2 maratona, na jednom kao trener i ovo će sad biti sljedeći, znači na sve ukupno 4 maratona. Maraton, ovo je, danas smo u ženskoj lađi, ovo je maratonska neretvanska lađa. Inače vesla 10 veslačica, jedna djevojka paričari, evo upravlja lađom. I u sredini lađe je trener, ako je ženski, jer u ženskoj lađi mogu biti samo žene, ili zamjena. Nekad je sredinu lađe držao bubnjar i davao ritam, sad toga više nema. Trenira se, znači cure moraju biti u odličnoj formi, imati ritam, bez obzira koliko ima godina. Znači sve dobne skupine veslačica su dobrodošle, treninzi su od 3 do 4 puta tjedno. Krenuli smo u 4. mjesecu po 2 treninga, pojačali smo u 5. i 6. na 3, a u 7. mjesecu ćemo odrađivati 4 treninga. Treniramo u 6 ujutro i popodne u 6, zbog obaveza koje imaju žene. Maraton lađa se održava, ženski maraton lađa se, ovo će biti 9. ženski maraton, se održava drugi četvrtak u 8. mjesecu, 2 dana prije muškog maratona. Muški maraton se održava 2. subotu u 8. mjesecu, tradicionalno. Prije njihovih, naš ženski maraton je poslije muških brzinaca. Vesla se od Metkovića do Opuzena već od 2018. godine. 2017. godine kad smo osvojile srebro se vesla uzvodno od Opuzena do Metkovića. Žene su vesla uzvodno 10 km, a muškarci veslaju nizvodno 22. I sad žene veslaju nizvodno od Metkovića do Opuzena 10 km. Evo, ženski sport maratonski je sve popularniji. Mi imamo 2 lađe i prošle godine smo nastupili s 2 lađe na maratonu. Prošle godine je ženski maraton imao 18 ženskih lađa, a 5 godina prije samo 5. Dakle, ženski veslački sport postaje sve popularniji, ima sve više lađa iz kopna. I evo, mi volimo veslanje. To je to.